Vjerni psi iz davnih zima laju oko napuštenih vremena na moje ime što se ne odziva. Prošla ognjišta, napuštena predgrađa, bez mene tinjaju večeri moje. U životu koji se ne događa, vjetar nosi sutrašnje novine niz ulicu davnu. Osluškujem svoje korake pod prozorom. Ja sam onaj zbog kojeg ne smijem da se osvrnem u mraku. Onaj sam koji posrće ulicom i onaj koji ga posmatra sa balkona. Otkad nam je dodijala igra bacanja kamenčića u vodu, bacamo riječi i posmatramo koncentrične krugove. Kako je lijep kanjon u koji sam se strmoglavio. Sunčani mi dani raspeti na trgu slavlja. Golub kojeg hranim na balkonu i koji ima puno povjerenja u moj lik, užasno se boji moje ruke i moju sumnju podgrijava. Postelja prepuna opasnosti, a negdje treba ugasiti lampu. Doletjeli smo na riječima i još se držimo za njih lebdeći nad provalijom tišine. Neki pričaju da su me vidjeli, a ja se još sreo nisam. Oni čekaju vaskrsenje mrtvih, a mi smo već odavna ovdje. Dan me nosi oko svoje osi, oko tvog lica straha mog, a ja u obratnom smjeru žurim da zavidjela do mraka stignem. Stari ulica kojom je prošla. Gori prozor tvoj u kojem zalazim. Izmičem se samo zato da bih bolje vidio šta smo ovo uradili od svijeta ljubavi. Sve se desilo odjednom, u samo jednom životu. Vidjeh kako otiče sunce rijekom pored koje smo zauvijek prolazili.